Dobar dan. Dobar dan. Slušate True News Only. Ovo su današnje novosti. Žak Houdek, nova sredozemna medvjedica. Bosanski duh, hara kupresom. Na pješake paze, živi ležeći policajci. I glavna vijest dana, Vucolović član benda Backstreet Boys. Nakon tragične vijesti da je posljednja hrvatska sredozemna medvjedica uginula, Žak Houdek je zbog svoje tjelesne strukture natjeran od strane svoje supruge da zamijeni sredozemnu medvjedicu. Naime, obitelj Houdek jedva krpa kraj s krajem, a njegovoj supruzi je ta briljantna ideja pala na pamet. Ideju je široki ruku prihvatila zajednica Hrvatske vode i ponudila Žaku ugovor. Žak će biti plaćen od Hrvatskih voda za tu ulogu, a turisti će i dalje misliti da je sredozemna medvjedica živa. Evo jednog zvučnog zapisa kako Žako ponaša sredozemnu medvjedicu. Žak, žak, žak! Žak, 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 žak! Žak, žak, žak! Također moramo napomenuti da je Žak jako zadovoljan sa svojim poslom jer mu turisti bacaju hranu. Već odavno je poznato da tijekom sezone skijanja i snježnih radosti na Kupresu ljude terorizira poznati bosanski duh. Trenutno nije sezona, ali duh svejedno posjećuje lokalne stanovnike te uznemirava njih i njihove članove obitelji. Pri jednom od naših posjeta lokalnim stanovnicima, evo što smo zabilježili. Recite nam, dragi gospodine, koliko učestalo vas posjećuje bosanski duh? Jeb mu mater bona, eno ga tamo zgrabija tri čavapa i bježi. Ajde, boj bogat, uzao sam teko imao za sve dosta. Ma broj čavapa, nazad, alahat. Uzet ću ono jedan čavap, ali imaš mi da i cigaru dat. Aj bona, sjed, pojed i zapalko čovjek. Aj bona, rec onoj svoje rugobio žene, jednu piv nek donese. Ali nek ladna bude. Ajde ću, reka sam ti. Nisam ga nek čovka u životu vidio. I onako nisam mislija dolazit ovdje. Ćao, ajde iz moje kuće. Di se izlazi ovdje? Mrš! Ida ćao u Hrvatsku, tamo mi ljudi makar pive dali. Reklame. Reklame nedjeljom. Novo za djecu svih uzrasta. Thompsonov set igračaka. U setu se nalazi Thompsonov mač koji izaći na koncertima. HDZ-ova tuta. Klasična replika bombe i šavoglava. Knjiga o svim detaljima iz rata. I još mnogo toga. Plus u setu se nalazi Sedrini Porić. I to sve za 6,5 kuna. Ali to nije sve. Ako kupite dva seta, dobijete oba besplatno. Reklame. Reklame nedjeljom. Od sutra na ulicama će biti montirani ležeći policajci, ali ne bilo kakvi, već živi i baš za tu svrhu školovani policajci. Školovani policajci morali su završiti tečaj u kojem su obučeni kako da leže na ulici, dok po njima prolaze motocikli, automobili, šleperi, autobusi i tramvaji. Evo izjave jednog ležećeg policajca nakon prve smjene. Ojde meni majko moja mila, šta je meni ovo tribalo u životu? Prletiša preko mene šleper nije ni kožnice stisa. Su jedno vrhunski ovo posao, ne bi ga minio ni zašto. Evo još jedne izjave jednog ležećeg policajca kojem je tramvaj prešao preko glave. Deca u predškolskoj, znači uzrastima, trebalo bi, znači od pre nego što pođu u školu, da više, znači, znaju o saobraćaju, jer roditelji ne mogu decu ispraćati, znači, u školi toku, znači, cijele godine. Znači, moraju deca unaprijed znati šta raditi od škole do kuće. Siniša Vuco, nakon dugo razmišljanja, prihvatio je prijedlog benda Backstreet Boys i postao novi član i ujedno i njihov duhovni vođa. Vuco je imao samo jedan ultimatum, a to je da se bend zove Vuco and Backstreet Apostoli. Jedan od članova poznatog benda, Nick Carter, izjavio je da je nakon samo par gaža sa novim članom benda nije lako, jer jako smrdi i provodi vrijeme sa prostitutkama bez zubi. Cijeli bend ima veliku zamjerku, jer im nije jasno zašto se na njihovom svakom koncertu mora vrtiti janje na ražnju. Vuco je za lokalni radio izjavio da to nisu ljudi, nego bijednici, i ovako im zaprijetio. Znaš šta je? Ovo su frustrirani ljudi, umjesto da podržavaju, njima je krivo. On mene vriđa, ne možeš ti mene vriđa, znaš zašto? Jebo ti onu foru, gruba riječ, boli više od šamara. Ti vriđa, ali ne diraj. Ali pazi, sa samom vojom se pokaziva, nema problema, cijeli Split zna, cijela Hrvatska zna. Vuco je ko oklopno vozilo po Splitu, zapamtite svi. Nemam ja samo pištolje, imam automate, imam sve, boli me kurac i za sve ove države, ne može mi niko ništa, sad javno govorim, boli me kurac. Oduzeli su mi nekoliko pištolja, ja sam ko Dračevac, puno oružja,
I dek mi neko dođe, ja imam četvrdice, sve ću vas poubija, brt vam majku, jebem se. Mogli koga drugog uzeti nego onog panja od čovjeka? Pa majko, mila su, bilo koga drugog mogli uzeti. Katastrofa. Hvala vam na slušanju, dragi slušatelji, i doviđenja. Doviđenja.